Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Kriptoversa. Tjedan iza nas bio u svakom slučaju turbulentan. Eskalacija geopolitičkih nestabilnosti, prije svega na Bliskom istoku, odrazila se i na financijska tržišta, pa tako i na ono kriptovaluta. Nakon odličnog zatvaranja 9. mjeseca u ponedjeljak, najboljeg u povijesti, Bitcoin se dan kasnije sa ugrubo 64 tisuće dolara srušio za 4 tisuće dolara i u crvenom počeo inače tradicionalno dobar 10. mjesec, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Kriptotržište u Grču zbog rasplamsavanja izraelsko-iranskog sukoba. Što nas čeka u inače tradicionalno pozitivnom 10. mjesecu? Hoće li se Uptober pretvoriti u Rektober? Ide li Bitcoin, unatoč lošem otvaranju, ipak na novi all-time high u 10. mjesecu? Analitičari CoinMarketCap-a procjenjuju da je ovaj ciklus ubrzan za 100 dana. Vrhunac bula u 5. ili 6. mjesecu 2025. A još početkom tjedna sve je izgledalo idilično. Zatvaranje, inače u pravilu za Bitcoin lošeg rujna s rekordnim plusom većim od 7%, donijelo je ogroman optimizam u prostor. Iako je dobar dio analitičara zazivao snažnu korekciju prije nego se nastavi s rastom, BTC nije pokazivao signale da se planira zaustaviti. No onda je Iran raspalio po Izraelu. 200-tinjak balističkih projektila koje je Iran lansirao na Izrael kao odmazdu za izraelske udare na položaje Hezbollaha u Libanonu, tijekom kojeg su navodno po prvi puta upotrebljeni iranski hipersonični projektili Fatah i koji opet navodno nije bio najavljen, izazvao je nagli kolaps kriptotržišta prvog dana mjeseca, izbrisavši 200-tinjak milijardi dolara tržišne kapitalizacije. U petak je pak Bitcoin zaronio i ispod 60 tisuća dolara, ali nakratko, tako da se čini da ta psihološki važna razina i dalje funkcionira kao podrška. S današnjim blagim rastom iznad 61 tisuću dolara, BTC čini se pokazuje znakove oporavka, no širi trend je još uvijek nejasan zbog napetosti na Bliskom istoku koje pomiču fokus ulagača na robu poput nafte i zlata, utječući negativno na raspoloženje prema rizičnijoj imovini, uključujući i kriptovalute. Uz situaciju na Bliskom istoku, koja bi mogla i dalje eskalirati, neizvjesno je stanje i u Ukrajini, a napetosti oko Tajvana bi se mogle povećati. Stoga će kriptosektor kratkoročno vjerojatno i dalje biti prilično nestabilan. Treba imati na umu i da dok tradicionalna tržišta u slučaju nekog uvjetno rečeno Black Swan eventa padaju po jednoznamenkastim postotnim stopama, kripto uglavnom prolazi puno gore. Dakle, mogućnost pada Bitcoina prema niskim razinama 50 tisuća dolara, pa možda i niže, nikako nije isključena. Zanimljivo, iako smatran povijesno odličnim mjesecom, ulagači na decentraliziranoj platformi za klađenje, Polymarketu, uopće ne uzimaju u obzir opciju da bi BTC u listopadu mogao preskočiti 70 tisuća dolara i približiti se svojem all-time high-u od cirka 73 700 dolara. A o raspoloženju na tržištu govori i indeks straha i pohlepe, koji se sa 41 bodom kreće u zoni straha. Poznati pseudonimni kriptoanalitičar i trgovac Rekt Capital kaže pak kako 60 tisuća dolara nije strano za Bitcoin kao temeljna psihološka razina, a povratak na njeno testiranje nije razlog za strah. BTC je bezbroj puta u proteklih nekoliko mjeseci ponovno došao do razine od 60 tisuća dolara. Pa ipak, ljudi postaju jednako uplašeni nakon povlačenja i svaki puta iz drugog razloga. Ista cijena, drugačiji narativ. Ali, bigovska struktura nikad nije izgubljena, piše Rekt. Ipak, s one druge pozitivne strane, retail ulagači nisu počeli ozbiljno paničariti i masovno rasprodavati BTC, iako je nakratko probijena razina od 60 tisuća dolara, što bi moglo značiti da vjera u Uptober i dalje traje. Uostalom, tek smo zakoračili u 10. mjesec, a povijesni podaci pokazuju da se većina dobitaka pojavljuje u drugom dijelu mjeseca, dok je prvi tjedan općenito medvjeđi. A prije nego što nastavimo s vijestima, predstavljamo vam MemeBet koji je sponzor današnjeg dnevnog pregleda. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, jer kripto je riskantan, a pogotovo meme projekti. Dakle, MemeBet se nalazi u fazi pre-sale-a svog tokena, a cilj je projekta razviti online kasino specijaliziran za meme tokene. Pojednostavljeno, igrači će svoje vodeće meme tokene poput Doge-a ili Pepe-a
koristiti za klađanje u novom kasinu, što tim tokenima daje svojevrstan utility. Bitno je reći da kasino neće zahtijevati KYC verifikaciju i da će u sportsko klađenje podržavati tisuće igara, a to uključuje varijacije ruleta, blackjacka, pokera i tome slično. A u srcu projekta nalazi se upravo Mimbet token. Naime, osim s vodećim mimovima, igrači se mogu kladiti i putem tog nativnog tokena projekta, što će im donijeti pogodnosti poput ekskluzivnih bonusa i airdropova. U tom kontekstu treba spomenuti tokenomiju koja je prilično jednostavna i dobro napravljena. Naime, čak 70% tokena otići će u pre-sale, 10% je rezervirano za likvidnost na kriptoburzama, a 20% za airdropove i nagrade vlasnicima Mimbet tokena. Tim koji stoji iza projekta odlučio je pametno iskoristiti rastuću popularnost Telegrama, pa će kasino, osim na webu, biti lansiran i na toj aplikaciji. Prema roadmapu, lansiranje kasina trebalo bi se dogoditi u drugoj fazi, nakon završetka pretprodaje tokena, odnosno s početkom sljedeće godine, kada će također Mimbet token biti uvršten na decentralizirane burze, počevši vjerojatno s Uniswapom. Naravno, bitno je spomenuti da je Mimbet prošao punu reviziju od strane CoinSalta i da nisu pronađene kritične pogreške u pametnom ugovoru. Sve o svemu, radi se o vrlo interesantnom projektu, pogotovo s obzirom na meme maniju koja je prisutna u ovom ciklusu, ali i rastuću popularnost online kriptokasina, te bi mogao privući značajnu pozornost. Ako želite dodati Mimbet token u svoj portfelj, koristite siguran link na web stranicu projekta koji možete naći u opisu ovog videa. Token možete kupiti Etherom, USDT-om, ali i BNB-om, Tematikom, odnosno sada Polijem. Dakle, je li pred nama toliko spominjani Uptober u kojem bi Bitcoin mogao na nove najviše vrijednosti svih vremena, ili će se tradicija koja kaže da su od 2013. svega dva listopada završila u negativi prekinuti? Uptober ili Rektober, pitanje je koje je dominiralo ovaj tjedan kriptoprostorom. Bitcoinom se u trenu snimanja videa trguje 6% ispod lokalne najviše razine od otprilike 66.500 dolara, dosegnute 27.9. No, unatoč lošem početku mjeseca, većina analitičara uvjerena da bi ipak ova korekcija mogla biti samo resetiranje ključnih metrika dok se BTC priprema za goleme dobitke u zadnjem kvartalu 2024. Iako bi moglo biti određenog perioda hlađenja i konsolidacije. Iz QCP Capitala smatraju tako da će Bitcoin uživati u tipičnom Uptoberu u smislu performansi cijena s povratkom na rast do kraja mjeseca. Nadalje, istaknuta Bitcoin platforma na X-u, BTC Archive, podijelila je podatke koji su pokazali da bi vodeća kriptovaluta mogla porasti na čak 80.000 dolara nakon zelenog rujna. Kripto je u listopadu ostvario prosječni rast od 25,81% nakon zelene rujanske svijeće. Na temelju toga, BTC bi mogao doseći 80.500 dolara ako replicira ovaj prosječni dobitak. Što se pak prosječnog rasta Bitcoina tiče, ako se pogledaju sve godine od 2013. on u listopadu iznosi 23%. Sličan porast cijene poslao bi BTC iznad 78.000 dolara, znatno iznad trenutnog rekorda. I osnivač 10x Researcha, Marcus Thielen, također je predvidio da će BTC uskoro povratiti 70.000 dolara i dosegnuti novi all-time high do kraja ovog mjeseca. Analitičar je naveo rastuću likvidnost stablecoina i kinesku monetarnu politiku kao čimbenike koji bi mogli potaknuti ovaj skok cijene iznad 73.700 dolara. Analitičari K33 Researcha ističu pak 4 vjetra koja pušu u leđa Bitcoinu i ostatku kriptovaluta. To uključuje i od Tilena spomenute agresivne poticajne mjere Kine, ukupno teške više od 140 milijardi dolara, a kroz smanjenja kamatnih stopa i fiskalne poticaje usmjerene na sprječavanje recesije i poticanje rasta, što su potezi koji obično potiču povoljnije okruženje za spekulativnu rizičnu imovinu poput kriptovaluta. Potom su tu američki makroekonomski podaci koji bi, očekuje se, trebali osnažiti odluku federalnih rezervi da nastavi s rezanjem kamatnih stopa, ali i nadolazeći predsjednički izbori u SAD-u, i to neovisno o pobjedniku. Jer, kako kažu iz K33, tržišta ne vole neizvjesnost,
a nje će nestati nakon proglašenja novog predsjednika. Na posljedku očekuje se da će očekivane isplate od stečaja FTX-a rezultirati reinvestiranjem vjerovnika u kripto, odnosno ubrizgavanjem približno 2,5 milijarde dolara u kripto tržište krajem četvrtog kvartala ove ili prvog sljedeće godine. Neki drugi analitičari spominju i znatno veće sume, pa se barata i s brojkama od 5 do 8 milijardi dolara. Očekuje se da će vjerovnici FTX-a ukupno dobiti između 14,5 i 16,3 milijardi dolara povrata. A u kontekstu pozitivnog 10. mjeseca i pogotovo cijelog zadnjeg kvartala, treba se još jednom okrenuti i povijesnim brojkama. Dakle, kao što rekao ranije, od 2013. Bitcoin svega dva puta nije zabilježio pozitivu u listopadu. Uz to, u halving godinama, što 2024. jest, BTC je bilježio odlične rezultate u cijelom zadnjem tromjesečju, kao što možete i vidjeti na ovoj tablici. Ali sve su ovo uglavnom igranja s nekim povijesnim podacima. Povijest doista ide u prilog cjenovnim izgledima Bitcoina, pa onda i kriptotržišta generalno za četvrto tromjesečje, ali kritična komponenta bit će porast potražnje. A tu su u glavnoj ulozi, naravno, Bitcoin spot ETF-ovi koji bilježe 3 dana uzastopnih negativnih tokova, čime su trodnevni kumulativni odljevi dosegli preko 388 milijuna dolara. To naravno nije dobra vijest, no već s idućim tjednom tu bi moglo doći do preokreta, nakon što tržište prožvaće događaje na Bliskom istoku i naravno ako ne bude nove eskalacije. A kada očekivati vrhunac tržišta? Kada prodati, ako baš niste hodler? Prema izvješću CoinMarketCap-a, bull market se ubrzava i stotinu je dana ispred tipičnog četverogodišnjeg ciklusa. Četverogodišnji ciklus Bitcoina važan je koncept koji održava tržišnu dinamiku kriptovaluta. Ciklus je usko povezan s halvingom Bitcoina koji smanjuje nagrade BTC rudarima otprilike jednom svake 4 godine ili kada se izrudari 210.000 novih BTC blokova. Halving obično značajno utječe na cijenu BTC-a, a bitcoinska tržišta povijesno dosegnu vrhunac 518 do 546 dana nakon tog događaja prepolovljavanja nagrada rudarima. S obzirom da je ovaj ciklus ubrzan radi ranijeg postizanja all-time high-a Bitcoina, iz kojih CoinMarketCap-a ukazuju na potencijalni vrhunac između sredine 5. i sredine 6. mjeseca 2025. Ali ističu i da je BTC potencijalno na putu da prekine svoj tradicionalni četverogodišnji ciklus i uđe u super ciklus potaknut institucionalnim usvajanjem, ETF-ovima i promjenom tržišne dinamike. Također, među čimbenicima koji upućuju na to da BTC možda prekida svoj tradicionalni četverogodišnji ciklus, CoinMarketCap je spomenuo rastuću korelaciju Bitcoina s tradicionalnom imovinom kao što su zlato i tehnološke dionice. Uostalom, i jedan Forbes smatra da Bitcoin postaje dio mainstreama prema ovaj tjedan objavljenom članku. Altovi su ovaj tjedan prema već ustaljenoj matrici pratili izvedbu vodeće kriptovalute. Iako danas svi vodeći bilježe pluseve, na tjednoj razini altcoini Ether, BNB, Sol, XRP i Doge su u crvenom. I to za 10%. No da vidimo što se još događalo ovaj tjedan u kripto svemiru. Donald Trump, republikanski predsjednički kandidat, ponovno je obećao amnestirati zatvorenog osnivača Silk Roada, Rosa Ulbrichta, koji je 1. listopada započeo služenje svoje 12. godine zatvora. Ulbrichtu su izrečene 2 doživotne kazne plus još 40 godina zatvora bez pomilovanja zbog stvaranja i vođenja Silk Roada, tržišta na dark webu na kojem se nudilo doslovno sve. Od droge i dječje pornografije do ukradenih kreditnih kartica i plaćenih ubojica. Prilično dobar dokumentarac o Silk Roadu u nekoliko nastavaka imate na YouTube kanalu Barely Sociable. A obradio je Barely Sociable i identitet misterioznog tvorca Bitcoina Satoshi Nakamoto. Sljedeći pak tjedan stiže novi HBO dokumentarac pod nazivom Money Electric – The Bitcoin Mystery. Dugo iščekivani dokumentarac Kalena Houbeka trebao bi dati svoj obol razotkrivanju osobe koja stoji iza BTC-a. Prema izvorima, rečeno je da dokumentarac sadrži neke nove dokaze,
ali nema detalja o čemu se radi. Ko je Satoshi Nakamoto, što je dakle pseudonim koji koristi osoba ili grupa koja je inicirala stvaranje Bitcoina, vjerojatno je najveća misterija u kriptu. Najnoviji mjesečni pregled kriptoburzi tvrtke CC Data pokazuje da je Binance zauzeo 36,6% ukupnog volumena kripto spot i derivata, što je pad od čak 20% u odnosu na prethodni mjesec i ujedno najgora izvedba burze od 2020. godine. Iako Binance i dalje jest najveća kriptoburza, samo spot obujam pao je za 22,9% na 344 milijarde dolara, dok je obujam trgovanja izvedenicama pao za 21% na 1,25 bilijuna dolara. Čini se da je Binance najviše izgubio od konkurenata poput Crypto.com-a, koji je zabilježio povećanje obujma trgovanja od 40% između kolovoza i rujna. Crypto.com je najsnažnije povećao svoj tržišni udio u 2024. i sada čini 10,5% kripto tržišta, te je četvrta najveća burza po volumenu trgovanja. Gdje kupiti kriptovalute? Odgovor je Bitcoin Store. Bitcoin Store, tradicijom duljom od 10 godina, nastao je kao alternativa kompleksnim burzama za trgovanje kriptovaluta, specijalizirajući se za razvoj rješenja namijenjenim tehnički manje potkovanim korisnicima. To je odlično i za sve one koji ulaze u kripto svijet, ali i za popularizaciju kripta generalno. Jer doista, trgovanje na platformi je nevjerojatno jednostavno. Izradite račun, verificirajte ga fotografijama osobne iskaznice i selfijem i možete početi s trgovanjem 200 različitih kriptovaluta koje Bitcoin Store nudi. Uz to, kako bi potpuno zaokružio sustav koji će početnicima omogućiti jednostavan način za ulazak u kripto tržište, Bitcoin Store uz ovo jednostavno online trgovanje korisnicima nudi fizičke kripto mjenjačnice u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Osijeku i Bjelovaru. Ideja fizičke kripto mjenjačnice je da korisnik na raspolaganju ima stvarnu osobu koja ga može provesti kroz cijeli proces kupnje, prodaje ili sigurne pohrane kriptovaluta. Što se online kupnje tiče, tu je korisnička podrška prisutna 24 sata, 7 dana u tjednu. Bitcoin Store predstavlja potpuno zaokružen projekt okrenut korisniku. Projekt koji je spoj inovacije, pristupačnosti i profesionalizma u svijetu kriptovaluta. Najlakše trgovanje kriptovalutama je upravo uz Bitcoin Store. Kontrola, zaštita od naplate nakon isteka free trial perioda, privatnost, odgode plaćanja i povrat novca na svaku transakciju. Sve to ostvarite uz Revuto. Zašto trošiti više nego što trebate? Kažite zbogom neželjenim naplatama i uživajte u slobodi koju donosi zaštita Revuta. Pridružite se brojci od 400 000 registriranih korisnika i preuzmite Revuto aplikaciju već danas. Vaša kontrola pretplate počinje sada. Revuto. A kao gošću emisije danas mi je zadovoljstvo pozdraviti Magdu Milas, predsjednicu kripto, blockchain i fintech udruge Alison Blockchains. Magda, dobrodošla. Hvala, pozdrav. Evo za početak par riječi o udruzi. Dakle, Alison Blockchains okuplja žene iz svijeta digitalne imovine i fintecha. Udruga je posvećena blockchainu, kriptovalutama i fintechu. Rekla bih da smo tech udruga, s obzirom da je većina stvari o kojima mi komuniciramo i projekti o kojima se radi su bazirani prvenstveno na blockchainu. Organiziramo sad već, mislim, iz te nekakve, ajmo reći, iz zancije, dobre volje, energije, prijateljstva, druženja se spletom okolnosti vrlo spontano dogodio cijeli ovaj projekt koji je zapravo u dosta kratkom vremenu privukao dosta medijske pažnje, pažnje communitya, poslovnih krugova, tako da smo mi odjednom imali u jednom trenutku u prvih godinu dana postojanja skoro 200 članica. Koliko imate sad? Sad imamo nekih 130 članica, taj broj je normalno opao nekakvom i prirodnom selekcijom i uvijek, ono, kako bi rekla, svi takvi projekti najčešće na početku privuku velik broj ljudi. U međuvremenu ta brojka onda ili ljudi ne shvate
da ne mogu pratiti sve ili nemaju vremena. Tako da ja bih rekla da mi dalje imamo vrlo aktivnu ekipu koja je stvarno dosta angažirana na projektima i na meetupovima i sad smo evo drugu godinu za redom održale Web3 Tales konferenciju s kojom smo krenule prošle godine i organiziraju 100% volonterski tim. Radi se naravno o ženskom timu pošto smo mi ženska udruga i mislim da je to važno za naglasiti jer je to nešto što nas u svakom slučaju diferencira. Usprkos tome što smo mi ženska udruga, jer smo naravno u svakom, što god da radite, morate znati koja je vaša target skupina. Nama je bilo logično da to bude ženska populacija, ali ono što je jako važno za reći i što je nama izuzetno važno je da su naši projekti i konferencija posvećeni svima i želimo apsolutno sve uključiti. Znači, tu je taj moment raznolikosti da je važno da se svi uključujemo i da svi zapravo surađujemo i damo doprinos. To se i vidjelo na konferenciji. Bila je odlično posjećena i bilo je doista puno dama. Dakle, bila je u Laubi, ti si generalno zadovoljna, kako je prošlo? Pa jesam, evo, prošle godine je bio nekakav kick-off, bila je prva konferencija. Moram priznati da mi nemamo nekog pretjeranog iskustva. Svi smo tu, kako bi rekli, stručnjaci u svojim područjima kojima se bavimo. Uglavnom je to teh ili financije ili pravo. Imamo jako puno pravnica u udruzi i u organizacijskom timu konferencije. Mi smo amateri kad su u pitanju organiziranje konferencija. Dobro, fino je to izgledalo. Pa ja mislim da, evo, ja ne mogu reći da smo imali neku grešku, jer smo prošle godine skužile što bi mogli drugačije, kako bi nešto mogli možda bolje i komunicirati, posložiti i strukturirati. Lani su bile more basic, odnosno osnovnije Web3 teme. Tako da smo lani pokrivale dosta i NFT-eva, imali smo i prvu institucionalnu izložbu u Zagrebu NFT-ova sa 10 umjetnica iz cijelog svijeta na GoTo Digital ekranima u MSU, to je jako fora izgledalo. I teme su bile vezane i za security, i za NFT, bilo je i Web3 paymenta i Metaverse, općenito smo sve nekako pokrile. Međutim, kako nekako tržište, kako se odvija i na snagu je stupila i direktiva Mike, mi smo skužile da je tu možda potencijal da ove godine ne idemo tako široko, nego da se zadržimo na jednu temu i da onda tu temu doslovno deep dive-amo i to je bio DeFi, nekako je bilo logično. I to smo, moram priznati, dosta hrabro i dosta nišno odlučile, znajući, imajući na umu rizik od toga da pola ljudi neće zapravo razumjeti o čemu se radi. Pa dobro, prilično smo sve obuhvatno to obradili. Pa jesmo. Belma je bila zadužena za cijeli program. Naravno, sve smo se tu uključivale i birale. Doslovno smo prekopali pola Europe i šire. Ne bili smo pronašle sugovornike i predavače koji imaju specifičnu ekspertizu da stvarno mogu pokriti teme našeg programa i da su naravno voljni doći u Zagreb. Ajmo na temu konferencije. Dakle, ovogodišnje izdanje nosilo je naziv DeFi Detangled. Dakle, ideja je bila demistificirati decentralizirane financije. Pa evo, što to jest DeFi, kad već demistificirate, da probamo objasniti u ovoj emisiji? Pa kad pričamo o decentraliziranim financijama, pričamo o jednom kontekstu koji se razvija mimo centralnih banaka. Kad pričamo o tradicionalnim financijama, to je nekakva centralna banka koja upravlja i nadzire rad financijskih institucija. U Web3, odnosno na blockchainu, blockchain je decentraliziran, znači njime niko ne upravlja i tu se paralelno se zapravo na blockchainu razvio nastavno na Bitcoin 2009. koje je nastao kao prvenstveno nekakvo sredstvo plaćanja, kao digitalni, odnosno elektronički novac. Nastavno na njega, poslije na razvoj Ethereum blockchaina koji je donio nove projekte, NFT-e, pametne ugovore i tako dalje, se logično stvorio cijeli jedan svijet financija koji je decentraliziran, kojim zapravo nitko ne upravlja. Ako pričamo o blockchainu... Dakle, ono što je najbitnije tu reći da nema one treće strane. Nema treće strane, nema posrednika, nema te
centralne banke koja nadzire, s jedne strane ima i prednosti i mana. Kad pričamo o blockchainu, pričamo o globalnosti, o transparentnosti, znači ono što je dovoljno je internet, pristup internetu da bi se transakcije mogle provoditi i vi u bilo kojem trenutku možete slati s jednog kraja svijeta na drugi kraj svijeta nekakvu transakciju koja će se provesti u određenom, jel, nekako, majmo reći, real time, ovisno o zasićenosti blockchain mreže u danom trenutku. Znači, relativno brzo, odnosno brže nego da se provodi kroz banku ili nekakav Swift ili kroz, u Hrvatskoj, NKS, gdje ovisi to radnom vremenu, blagdanima i tako dalje. E sad, moramo razmišljati o kojem kontekstu, u kojem kontekstu se nalazimo. Da li gledamo proizvode koji bi trebali pokriti masovno tržište ili dalje gledamo proizvode koji će koristiti onih, ne znam, 0,00% populacije koja kuži uopće što je kripto, što je DEX, kako napraviti nekakvu... Zašto te dvije stvari ne bi mogla koegzistirati? Zato što je ovima, ovi su prenapredni, ima ih premalo i kuže stvari, ovi su prosječni, tromi i trebaju učiti i ko će to raditi. Mi to pokušavamo na jednom malom segmentu, međutim, to je toliko heavy, to je toliko... Nije user friendly. I upravo dolazimo, nije do najvećeg, i upravo dolazimo do najvećeg problema decentraliziranih financija. To user experience, korisničko iskustvo je katastrofalno za prosječnog korisnika. Ali pazi, glavna vaša govornica, Sanja Kohn. Ja mislim da je Sanja Kohn bila glavna iz Circle-a. Ona je uvjerena da za 10 godina ljudi uopće neće znati da jedan blockchain stoji under the hood, ono ispod haube, da će ljudi jednostavno koristiti blockchain ni ne znajući kako ta tehnologija funkcionira i što to je tehnologija. Ko što u ostalom sada koristimo internet, zašto bi ja trebao išto znati o internetu, ja ga jednostavno koristim. Ti ne vjeruješ da će doći tako nešto? Ja vjerujem da će doći do toga i to je ovaj dio ovih masovnih proizvoda koji će biti za širu publiku i će biti user friendly, user experience će biti vrlo jednostavan, da neće morati previše razmišljati. Međutim, kažem, takav model će onda ugroziti nekakvu anonimnost i nekakvu privatnost i sigurno da, bit će za masovniju ekipu, ali dalje će se, vjerujem da će se zadržati jedan dobar dio, mali postotak populacije koji će i dalje graditi striktno, baš isključivo u pravom DeFi smislu, jer onda ovo više nije DeFi. Ja sam ju shvatio da ona rekla da će DeFi korisničko iskustvo se toliko poboljšati, odnosno na blockchainu, da više jednostavno nećeš morati znati toliko tehničkih aspekata i detalja. Ok, ali vjerujem da bi se to dogodilo, moraju se uključiti nekakve tradicionalne financije koje će donijeti nekakva, odnosno koja će nametnuti rješenja kojima će se DeFi morati prilagoditi. Znači, DeFi da postane takav da ne znaš što se događa, mora onda zadovoljiti određene kriterije i pravila ponašanja. Tu je nekakva regulativa, tu je nekakav KYC, nekakav, ne znam, ti ako uneseš nekakav Mastercard u taj svoj wallet, to se vidi, ti se vidi se vlasnik, znači ne možeš, ne, znači svaka kartica je identificirana, ne unosiš poklon bon, mislim. Tako da s te strane mi onda ne pričamo više o decentraliziranim financijama. To je onda nekakav hibridni oblik. A ove konkretno direktne transaction account, relativno potpuna anonimnost ili pseudonimnost. I vjerujem da će ostati u još jednom momentu, sigurno. Ne vjerujem da će se svi non-custodial voleti ugasiti, da je uopće to moguće zaustaviti, taj tehnološki impact. Ali masovnije će sigurno biti regulirano, baš to da bi se ljudima približio blockchain i kriptovalute, morat će sve izgledat kao da je ono easy, seamless, tradicionalno sve u tom nekom novčaniku i ti to sve nešto swipeaš i ne znaš, ono, kao ova nekakva normalna TradFi rješenja voleta koja danas imamo. Ok, evo za kraj, dakle, Alice in Blockchains, osnovana sa željom na neki način financijskog opismenjivanja ženskog dijela populacije. Pa evo, za sve djevojke, žene, dame, kako se učlaniti u vašu udrugu, dakle za sve koje zanima kripto, blockchain, fintech? Pa ovako, ništa, imamo jednostavnu formu na web stranici www.alisinblockchains.io. Imamo stvarno simboličnu članarinu od 50 eura godišnje. Ono što je meni fantastično u tom svijetu je što
Na koja god vrata smo pokucali drugih asocijacija, na globalnoj razini smo dobile podršku i napravile smo partnerstvo. Tako da imamo partnerstvo sa SheFi, najvećom svjetskom ženskom kripto asocijacijom. Imamo dugogodišnje partnerstvo već evo treću godinu sa Blockchain Alliance Europe. Imamo Polish Blockchain Association, ETH Belgrade, dobro tu je Ubik. Tako da s te strane stvarno evo smo se povezale na regionalnoj razini sa svima. Šta sad to znači? To znači da vi kao nekakva članica koja se hoće više uključiti imate priliku ići na konferencije partnerskih asocijacija. Redovito nas netko zove da budemo gosti predavači, da budemo panelistice. Uh-huh. Sad su isto cure iz udruge bila u Mađarskoj na jednoj konferenciji. Tako da tu isto postoji pristup i za možda potencijal i za veće nekakvo, ajmo reći, ako netko se želi više izložiti i možda raditi nekakav i networking i branding sebe u tom svijetu ima priliku, a s druge strane ako želi učiti može sigurno imati priliku za usavršavanjem i tom nekom ekspertizom koju može usvojiti. Muškarci su u kontekstu članstva diskriminirani. Za njih, sad za njih to nema grozno pristupa. Zvuči. A mislim, to svi pitaju i sad to stvarno ono ispada kao da mi sad ne damo nikome. Ne, samo pitam. Jednostavno, imamo target skupinu i toga se držimo. Znači, naš proizvod, ako je naš, odnosno usluga je Alice in Blockchains, fokusirana je samo na taj dio populacije. Međutim, ono, proizvodi i projekti koje kreiramo su za sve. Naravno. Što se vidjelo i na ovoj konferenciji. To nam je užasno, užasno bitno. Ali da, zatvorene smo jer onda bi zapravo napravile udrugu koja je konkurentna Ubiku, a to apsolutno ne želimo. Dečki rade fantastične stvari, dečki su po nekakvom znanju i općenito temama koje se bave još u 2017. daleko, daleko ispred nas i respekt i mi se ne petljamo u taj dio, oni se nekako ne petljaju nas u naš dio, ali zajednički možemo pokriti zapravo cijelu populaciju i deliverat nešto zajednički. Gdje smo isto imali veliki support Ubika za ovu konferenciju od Vlaha Hrdale, tako da smo mu tu isto zahvalne i vjerujem da ono, ne možemo svi ići, ne radimo iste stvari, nemamo istu razinu znanja, niti pristupa i s te strane treba poštivati različite smjerove, ali ono što je bitno je da smo na kraju svi skupa u tome. I Magda, mislim da je to super. Puno ti hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Mi smo za ovaj tjedan gotovi. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. No, do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr i na YouTube kanalu na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoverse.